Dobro jutro svim gledateljima iz Prima salona na Jankomiru. Današnji domovi traže puno više od lijepog namještaja. Kupci žele prostore koji će biti funkcionalni, ugodni za svakodnevni život i prilagođeni njihovim navikama, ali istovremeno estetski usklađeni do posljednjeg detalja. Upravo zato sve više njih traže cjelovita rješenja i stručnu podršku kroz cijeli proces uređenja interijera. Imali smo priliku zaviriti u jedan moderno uređen stan za dnevni najam, osmišljen tako da maksimalno iskoristi prostor, a pritom zadrži toplinu doma i osjećaj udobnosti koji gosti odmah primijete. Današnji interijeri traže pametna rješenja, posebno kad je riječ o stanovima namijenjenim najmu ili manjim kvadraturama. Upravo zato fokus je stavljen na open space koncept u kojem je svaki element ima svoju funkciju, ali i estetsku vrijednost. Cijeli proces započeo je razgovorom kupca i naše dizajnerice interijera, koja je kroz komunikaciju i razumijevanje želja kupca osmislila rješenje u potpunosti prilagođeno prostoru i načinu korištenja stana. Kupcima je danas sve važnije pronaći rješenje na jednom mjestu. Upravo zato usluga cjelokupnog opremanja uključuje stručnu podršku kroz cijeli proces. Od prve ideje i izmjere prostora do odabira namještaja, 3D planiranja, dostave i montaže. Središnji dio prostora čini kuhinja po mjeri s visokim šankom, koji ujedno služi kao otok i blagovonski stol. Ovakva rješenja posebno su praktična jer maksimalno iskorištavaju prostor i stvaraju dodatnu zonu za druženje i svakodnevni život. Kod odabira garniture naglasak je stavljen na funkcionalnost i udobnost. Odabrano je rješenje koje se jednostavno pretvara u dodatni ležaj za goste, što je posebno važno u stanovima za dnevni najam gdje prostor mora imati više funkcija. Kod opremanja ovakvih prostora posebno je važno pronaći ravnotežu između estetike i funkcionalnosti. Namještaj mora izgledati moderno i privlačno, ali istovremeno biti praktičan, izdržljiv i prilagođen svakodnevnom korištenju. U spavaćoj sobi prevladava mirna i ugodna atmosfera, uz tapecirani krevet koji prostoru daje dodatnu toplinu i osjećaj udobnosti. Takvi detalji često stvaraju prvi dojam i čine razliku između običnog smještaja i prostora u kojem se gosti osjećaju ugodno i opušteno. Poseban naglasak stavljen je i na ugradbene ormare po mjeri, koji su osmišljeni prema dimenzijama prostora i potrebama kupca. Kao i kod kuhinja po mjeri, cijeli proces uključuje planiranje, 3D prikaz, izmjeru, dostavu i montažu. Cilj ovakvih projekata nije samo urediti prostor, nego stvoriti interijer koji će biti funkcionalan, estetski usklađen i ugodan za svakodnevni život ili boravak gostiju. Ako i vi uređujete stan, apartman ili dom, inspiraciju, stručne savjete i cjelovita rješenja možete pronaći u Prima salonima diljem Hrvatske. Vidimo se u Primi!